Bolnički sustav KBC Rijeka nakon uvođenja COVID potvrda u zdravstvo funkcionira normalno. S kadrovima nema problema, a većina od 3500 zaposlenih je cijepljena. I moram reći da su upravo zaposlenici i ovog puta pokazali iznimno visok stupanj profesionalnosti i odgovornosti. Kako teče implementacija ove odluke u riječkom KBC-u, pratio je i državni tajnik Ministarstva zdravstva. Naš osnovni motiv je bio maksimalna sigurnost pacijenata i maksimalno zadovoljstvo naših djelatnika. To smo sada na ovom primjeru vrlo zorno, ja bih rekao, dokazali na zadovoljstvo svih nas. Iako je u Zagrebu i Splitu jutros bilo prosvjeda, u riječkom KBC-u nije bilo takvih problema. Kao svaki uobičajeni radni dan, samo je kod nas u to doba padala lagana kišica. Svi zdravstveni djelatnici KBC-a Rijeka koji nisu cijepljeni proteklog su vikenda besplatno testirani. Njih 523, odnosno 460 koliko ih ima nakon produljenja COVID potvrde sa 9 na 12 mjeseci. I od toga se kod nas, znači za vikend testiralo 323, ostali djelatnici su se testirali na nekim drugim van bolničkim punktovima. Kod 4 djelatnika test na koronu bio pozitivan. Moram vam reći da, dakle, kod nas je 323 testiranih u ustanovi i od toga je 4 bilo asimptomatskih pozitivnih. To je negdje 1%. 8 djelatnika od ukupno 3350 zaposlenih jutros nije imalo COVID putovnice. I od tih 8, 7 je u međuvremenu izvršilo testiranje. Tako da jako smo zadovoljni sa tim rezultatima. Na razini primarne zdravstvene zaštite cijepljeno je 91% djelatnika. Jedan dio uz to je još i prebolio, tako da se postotak oni koji se nisu cijepili ili nisu preboljeli do sada, a koji će trebati nekakve potvrde ili dokaze o negativnosti, se kreće negdje oko 1%, tako da je to beznačajna brojka. Od početka epidemije obim posla u primarnoj zdravstvenoj zaštiti se povećao za 20 do 25%. Tako je u Primorsko-goranskoj županiji skoro 94% svih oboljelih liječeno u kući ili u ordinacijama obiteljske medicine. Tako da primarna je uvijek tu na prvoj crti, uvijek na udaru i uvijek smo dostupni i očito kod nas sve štima. Najava uvođenja COVID potvrda u zdravstvu ipak je potaknula neodlučne zdravstvene djelatnike na cijepljenje. 56 imamo zdravstvenih djelatnika koji su pristupili cijepljenjem od prošlog tjedna. Prva doza, tako je. Epidemiološka situacija u Primorsko-goranskoj županiji je stabilna. Epidemija blago raste s tjednim incidencijama, ali prirast novih slučajeva je relativno umjeren.